gospodine Bačiću, dakle, evo jučer je premijer najavio rekonstrukciju Vlade, oporba je danas kako u sabornici, tako i na izjavama ovdje oštra, kaže da premijer nije u stanju izabrati kvalitetnu ekipu, da Vlada nema legitimitet i da bi trebalo ići na prijevremene izbore. Što vi kažete? Legitimitet Vlade se prije svega očituje u Hrvatskom saboru. A kao što znate, taj legitimitet Vlada ima, s obzirom da je vladajuća većina stabilna. Održali smo sastanak i juče i na tom sastanku je jasno iskazana čvrsta podrška vladajuće većine, svih stranaka u vladajućoj većini, predsjedniku Vlade i Vlade. Prema tome, to je jedini ispit legitimitetu Vlade Republike Hrvatske. No, nije oporbi problem Vlada. Oporbi je problem u tome što u trenucima kad je i u svijetu i Europe, pa i u Hrvatskoj jedna situacija koja je uvjetovana agresijom Rusije na Ukrajinu, što ova vlada svojim radom, a to pokazuju najnovije ankete, ima sve veću podršku hrvatskih građana. I umjesto da oporba u takvoj situaciji izađe u hrvatskom parlamentu sa prijedlozima, konkretnim prijedlozima, koji bi bili interesantni za naše sugrađane u smislu podizanja standarda, u smislu doprinosa izradi mjera koje bi i dalje ograničavale rast inflacije, odnos prema cijeni energenata. Oporba bi se bavila odnosima unutar vladajuće koalicije i unutar vladajuće stranke. Dakle, to rade s jedne strane iz nesposobnosti, neznanja da bilo kakav suvisli prijedlog koji bi doprinio poboljšanju života naših sugrađana, što bi trebao biti njihov temeljni zadatak u Hrvatskom saboru, oni pokušavaju brigom za odnose u vladajućoj većini i u Hrvatskoj demokratskoj zajednici pokriti probleme u vlastitim redovima. Pa vas ja podsjetim da dok oni ovdje u Hrvatskom saboru pokušavaju naći pukotine u vladajućoj većini, kojih nema, a to smo, evo, juče jasno smo se izjasnili na sastanku vladajuće većine, u Zagrebu se raspada koalicija Možemo i SDP-a. Kao što vidite, u Splitu se također raspada koalicija koja u gradskom vijeću podržavala gradonačelnika. Tako da bi bilo dobro da oni u oporbi se malo brinu o vlastitim problemima, rješava vlastite probleme, a problema u HDZ-u i problema u vladi i problema u vladajućoj većini nema. Ponovit ću, i vladajuća većina, i juče klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice na svojoj sjednici daje punu potporu predsjedniku i vladi, da u idućih, rekao bih, kratkom razdoblju predsjednik vlade izađe sa prijedlogom osvježenja unutar same vlade. Ja ću vas podsjetiti da je ova vladajuća većina i Hrvatska demokratska zajednica u 6. godini obnašanja vlasti u Republici Hrvatskoj. Da je rejting te iste vlade i te iste stranke danas jednak kao što je bio na početku. A u tom smo razdoblju se susretali kao niti jedna vlada nakon Domovinskog rata sa problemima i krizama u Hrvatskoj. Pa bih vas podsjetio da je na krizu Agrokora, kojim smo rješenjem i zakonom omogućili da se spasi najveća privatna tvrtka u Hrvatskoj, da njeni zaposlenici ostanu i dalje zaposleni,
da dobavljači i vjerovnici se naplate, a da to niti jednu lipu ne košta državni proračun. Nakon toga smo se susreli sa do sada zabilježenom zdravstvenom pa onda i gospodarskom krizom u posljednjih 100 godina, uvjetovanu pandemije korone. I u tom razdoblju, a kriza još traje, danas 2 godine i mjesec dana od kada je epidemija proglašena u Hrvatskoj, zahvaljujući mjerama vlade, zahvaljujući postupanju ove vlade i vladajuće većine, Hrvatska je kao niti jedna država se izložila prema realnom sektoru sa 12 milijardi kuna, pomogla u očuvanju 700 tisuća radnih mjesta, 120 tisuća poslodavaca i na današnji dan, zahvaljujući takvom radu vlade, manji je broj nezaposlenih nego u predkriznom razdoblju. Nadalje, suočeni smo sa potresom koji je, to 2 potresa na Banovini i Zagrebačkim potresom, koji je svakako doprinio i postavio se kao još jedna kriza u Hrvatskoj, na što smo odgovorili i na što odgovaramo i očekujemo da vlada zajedno sa ostalim sudionicima u obnovi Hrvatske, odnosno Banovine i Zagreba, tu istu obnovu i ubrza. I na kraju suočeni smo sa ratom u neposrednoj blizini Hrvatske, agresijom na Ukrajinu i ta činjenica da je rat u Europi jasno je dodatno usložila gospodarsku situaciju i kao posljedicu imamo s jedne strane rast energenata, s druge strane izbjegličku krizu. I kroz to vrijeme vlada je iznašla rješenja kako i na koji način nadići izazove koje je agresija na Ukrajinu izazvala. Pa ću vam ponoviti da upravo istraživanja javnog mijenja u Hrvatskoj ovih dana govore da jer sve više naših sugrađana odobrava rad ovakve vlade. I u takvim okolnostima mi mislimo da je vlada ispunjava itekako svoju zadaću koja je prema Ustavu povjerena i zbog toga vladajuća većina niti u jednom trenutku ne dvoji oko podrške vlade.